Ćao svima i dobrodošli na moj novi video. Danas nastavljamo sa učenjem turskog jezika. Mnogo ste mi tražili ovaj video, odnosno da nastavim, da se nadovežem na lekcije koje sam snimila do sada. Tako da danas počinjemo ponovo sa turskim jezikom. Za početak imam jedno pitanje za vas. Ukoliko želite da pored turskog jezika snimam videe engleskog jezika, odnosno gramatike engleskog jezika, pišite mi u komentar kako bi mogli početi i sa tim videima. Na ovom YouTube kanalu ima nekoliko videa sa turskim jezikom. Obrađivali smo neke lekcije iz gramatike i nekoliko kraćih rečenica ukoliko bi došli u Tursku da se možete snaći. Sada ćemo nastaviti ponovo sa tim kratkim rečenicama, sa nekim riječima na turskom jeziku, sa nekim izrazima i slično. Koliko vi imate neku posebnu lekciju koju bi željeli da snimim odmah, molim vas i to me pišite u komentar kako bi te lekcije koje vi želite snimila prije onih koji sam ja zamislila. Tako da mnogo ne duljimo, krenimo odmah. Gramatike krenut ćemo prvo sa komparacijom pridjeva. Komparativ u turskom jeziku gradi se dodavanjem priloga daha, što znači još, a superlativ dodavanjem priloga en, što znači naj. Uzet ćemo primjer güzel. Güzel na turskom jeziku znači lijep. Ukoliko želimo da kažemo ljepši, reći ćemo daha güzel, a najljepši je en güzel. Sada ćemo krenuti od kratkih rečenica na turskom jeziku koji će vam vjerojatno biti od koristi. Krenut ćemo prvo sa vremenskim prilikama. Vremenske prilike na turskom jeziku kažu se hava durumu. Ukoliko nekoga želimo da pitamo na turskom jeziku kako je vrijeme danas, reći ćemo bugün hava nasıl. Kakav divan dan, ne güzel bir gün. Izgleda da će biti lijepo vrijeme, galiba hava güzel olacak. Izgleda da će padati kiša, galiba yağmur yağacak. Kakvo užasno vrijeme, ne kötü bir hava. Lijep dan, zar ne? Hava güzel, değil mi? Da li je uvijek ovako hladno? Hava her zaman böyle soğuk mu oluyor? Da li je obično ovako toplo? Hava her zaman böyle sıcak mı oluyor? Mislite li da će se razvedriti? Güneş açılacak mı? Da li će padati kiša? Yağmur yağacak mı? Da, čini se da će početi kiša uskoro. Evet, birazdan yağmur başlayacak gibi. Da li trebam kišobran? Šemsijeye ihtiyacım olur mu? Predlažem vam da ponesete kišobran. Size šemsijenizi yanınıza almanızı tavsiye ederim. Da li će puhati vjetar? Hava rüzgarlı olacak mı? Sunce sija, hava güneşli. Pada snijeg, kar yağıyor. Pada kiša, yağmur yağıyor. Užasno je vruće, çok sıcak. Ledeno je, çok soğuk. Kakvo će vrijeme biti sutra? Yarın hava nasıl olacak? Ponovo sunčano, ali malo vjetrovito. Yine güneşli, fakat biraz rüzgarlı. Koliko je stepeni? Kaç derece? Vrijeme je veoma toplo, blizu 31 stepen. Hava çok sıcak, neredeyse 31 derece. Mislite li da će padati snijeg u Erzurum'u? Erzurum'da kar yağacağını düşünüyor musunuz? Mislim da ne. Rano je za snijeg. Sanmıyorum. Kar için daha erken. Sada ćemo preći na prihvatanje i odbijanje neke pozivnice ili nečega sličnog. Znači, ukoliko budete u prilici, ukoliko se zateknete u situaciji da morate prihvatiti ili odbiti neku pozivnicu na turskom jeziku, to ćete uraditi na sljedeći način. Krećemo sa prihvatanjem. Prihvatanje na turskom jeziku kaže se kabul etme. Divno, hvala, çok sevinirim, teşekkürler. Sa zadovoljstvom,
zevkle ili memnuniyetle. Da, baš bih voljela, çok iyi olur. To je vrlo ljubazno od vas. Çok naziksiniz. Bit će mi drago, çok memnun olurum. Hvala na pozivu. Davet ettiğiniz için çok teşekkürler. U koje vrijeme da dođem? Saat kaçta geleyim? Sada prelazimo na odbijanje nekih pozivnica ili slično. Odbijanje na turskom jeziku kaže se reddetme. Hvala na pozivu, nažalost ne mogu da dođem. Davetiniz için teşekkürler, fakat gelemem. Nažalost ne mogu, maalesef gelemem. To je ljubazno od vas, ali sam zauzeta. Çok naziksiniz ama meşgulum. Lijepo od tebe, ali rođaci mi dolaze u goste ovog vikenda. Çok naziksin, ancak bu hafta sonu akrabalarım ziyaretime geliyorlar. Ne mogu to uraditi, ben bunu yapamam. Kad smo već kod prihvatanja i odbijanja pozivnica, možemo u ovom videu da obradimo i slaganje i neslaganje s nečim. Slaganje na turskom jeziku je katılmak. Slažem se, kabul ediyorum ili katılıyorum. I ja tako mislim, ben de öyle düşünüyorum. Da, naravno, tabii ki. Da, zašto da ne? Tabii ki, neden olmasın. Sada prelazimo na neslaganje. Neslaganje na turskom jeziku je katılmamak. Nisam sasvim sigurna, kesin bir şey söyleyemem. Niste u pravu, haklı değilsiniz. Ne slažem se, sana katılmıyorum. Mislim da nije tako, bence öyle değil. To bi bilo sve što se tiče kratkih rečenica na turskom jeziku. Mi ćemo nastaviti obrađivati turski jezik, a isto tako ukoliko želite da uz turski jezik počnemo i sa lekcijama iz engleskog jezika, pišite mi u komentar. Također, ukoliko imate neku posebnu lekciju koju biste imali želju da ranije obradim, da snimim odmah i da objavim, i to mi pišite u komentar. Pišite mi u komentar kako vam se dopao video. Da li imate neke još preporuke, teme, nešto što bi voljeli da snimim, nešto što bi voljeli da čujete, nebitno da li je vezano za turski jezik ili za tursku ili neke druge teme, pišite mi u komentar sve ono što vas zanima i što biste voljeli čuti. Također u narednim videima sam planirala da snimim i malo više cijena što se tiče Turske. Do sada sam snimala cijene namirnica, mislim da samo imaju namirnice na kanalu za sad. Nakon tog videa tražili ste mi da snimim cijenu odjeće, također ste mi tražili i da snimim cijene stanarine u Ankari, Istanbulu i drugim gradovima. Mislim, te teme se već dugo provlače kroz sva videa, ali mislila sam već u skorije vrijeme da se posvetim malo više turskom jeziku i cijenama u Turskoj. Za početak sam mislila da snimim i cijene hotela u Turskoj. Ukoliko neko od vas planira turističko putovanje u Istanbul ili neki drugi grad u Turskoj, tako da ima uvid otprilike koje su cijene hotela i sl. Imat ću cijene odjeće. Mislila sam da uporedim i to sa našim cijenama. Mislim da je tako nekako najbolje. Na primjer, de facto, Waikiki, Koton i sve one radnje koje imaju i kod nas. Vi znate već kako se kreću cijene kod vas, a ja ću pokušati i da snimim ovdje iz kataloga na kraju krajeva, da snimim sve te cijene i otprilike, eto kakve su cijene ne samo u tim radnjama, nego u drugim buticima po Turskoj. Pišite mi ukoliko imate i vi neku preporuku za temu, za neki od sljedećih videa. Ukoliko ima nešto što vas zanima, obavezno mi pišite komentar. Također, ukoliko vam se video dopao, ne zaboravite da lajkate i ukoliko niste, pretplatite se na kanal kako biste pratili sadržaj koji slijedi. Ne zaboravite uključiti i malo zvonce pored pretplate i uključiti sve obavijesti kako biste dobili odmah obavijest o novom videu. Mi se vidimo u novom videu uskoro. Do tada, ćao svima!